Ja mislim da postoje dvije razine problema. Jedna je etička i mislim da je nesporno to da treba i da je poželjno, da je to u redu odati počast žrtvama, osuditi zločin i tako dalje. A druga je politička. Taj problem mislim da je vrlo ozbiljan i ova rečenica gdje predsjednik kaže da je Republika Hrvatska, znači na neki način pridonijela stradanjima, zločinima i svemu ostalom svojom politikom u 90-im, ja mislim da on vrlo jasno i osuđuje tu politiku. I tu bi se složio sa gospodinom Žužulom da se na taj način prejudicira odluka eventualna Haškog suda, jer tamo se sudi dvama grupama, znači koje su optužene između ostalog i za takozvani zločinački poduhvat, a unutar zločinačkog poduhvata se upravo ovako nešto insinuira. Ja sam siguran, prateći i obrane koje, znači generala prije svega, mislim na slučaj Prlić, Praljak i tako dalje, da sud ne može, nije stekao taj dojam, odnosno da nema dokaza za tako nešto. Jedna ovakva nesmotrena izjava može itekako utjecati i dati argumentaciju za ali gospodin Paro je rekao da je zapravo predsjednik, da su ovo interpretacije, da predsjednik nije u tom duhu govorio. Ja imam ovdje govor koji sam skinuo sa njegove službene stranice. I tu se eksplicite kaže, znači, da je Republika Hrvatska 90. uzrokovala stradanja, smrti i tako dalje. Tu se još koristi jedna rečenica koja je meni onako malo miriše na neka stara vremena kada se kaže zavedeni narodi. Sad to je jedna konstrukcija vrlo interesantna, zavedeni narodi koji eto neko je te narode zaveo pa se to nešto dijelilo. Prvi izbori u Bosni i Hercegovini i svaki izbori u Bosni i Hercegovini su pokazali da je to podijeljeno društvo i podijeljena država. 90. su se, znači, gotovo plebiscitarno svi izjasnili za svoje nacionalne stranke i to je do danas uvijek na svim izborima. Tako je bilo i za vrijeme Austro-Ugarske i Kraljevine Jugoslavije kad se god glasalo. I onda je se jedno vrijeme postojalo taj jedan, znači, miks, to nešto je se uspjelo izorganizirati. I sada, naravno, prva prilika kad je bila da se ljudi demokratski izjasne, oni su se opet opredijelili za svoje nacionalne opcije, svoje nacionalne stranke. Znači, osim toga, Bosna i Hercegovina je priznata uvjetno da se kasnije riješe te unutarnje stvari, znači Kutiljerov plan zahtijeva da se izvrši unutarnja reorganizacija. Što uopće znači podjela? Znači, to je ono pitanje na koje niko nije do kraja odgovorio iz jednostavnog razloga što se u Bosni i Hercegovini vrlo malo zna. Dobro, ali mi na kraju imamo podjelu koju je napravio Dayton. Ne, gledajte, mi imamo najprije prava podjela koja je rezultat, danas tako Bosna i Hercegovina živi. Mi imamo najprije podjelu političku. Znači, u Republici Hrvatskoj postoje dvije opcije političke. Jedni, znači, tvrde već od 90. godina i to je bilo dobro oružje protiv tadašnje vlasti i predsjednika Tuđmana, kako je on dijelio Bosnu i Hercegovinu i tako dalje. To se pretvorilo u jedan politički mit. Od toga nikad niko nije iznio nikakve dokaze koji bi to potvrdili, ali se to onako ponavlja jer je to dobro oružje za njegovu diskreditaciju političku, jer se nešto drugo nije moglo očito pronaći te snage. Međutim, ja kažem, to je politički mit i od toga nema ništa. S druge strane se opet govori o Bosni i Hercegovini, njezinoj cjelini, njezinom jedinstvu, njezinom ne znam čemu. To je upitno. Pogledajte samo sad, vrlo je važno recimo vidjeti ovaj slučaj Ahmića i Križančevog sela i položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini, jer to je ono o čemu se u biti ovdje najmanje govori, a ja mislim da je to najvažnije pitanje. Za Ahmiće je privedeno, osuđeno negdje oko 15 Hrvata. Ljudi su godinama, neki Kupreškići, ležali u Hagu u zatvoru da bi se na kraju uspostavilo da nemaju veze sa zločinom. Ali učinjen zločin, 116 ljudi je ubijeno, civila. Apsolutno, i to treba osuditi, to je strašno, to ne možemo nikako preko toga prijeći. Ali u Križančevom selu je također učinjen zločin, uzet ćemo njega kao primjer gdje je danas se odala počast tim žrtvama. Tamo nema čak ni optužnice protiv bilo koga. Niko nije osuđen za Križančevo selo. Ono što je tužno za Križančevo selo, barem prema medijskoj pažnji, niko nije znao za razliku od Ahmića. Niko nije znao, niko nije optužen, niko nije osuđen. Ali imam još, evo moram samo gospodina Vidovića, Paro, molim vas, dajte mi tu rečenicu koju imate kod sebe i koju cijelo večer želite pročitati, pa onda možemo... Problem je inače što se prvo u Bosni i Hercegovini vrlo malo zna ili gotovo ništa se ne zna. U Zagrebu ne možete kupiti ni jedne novine iz Bosne i Hercegovine. Ljudi o tome raspravljaju ne vodeći uopće računa o tome i mi čak pričamo i sada što je bilo 92., 3., 5. Predsjednik Josipović je otišao dolje između ostaloga da bi pridonio stabilizaciji Bosne i Hercegovine, da bi poboljšao poziciju Hrvata u Bosni i Hercegovini, pretpostavljam. Međutim, o tome ne govorimo. Što to uopće znači? Na koji način se taj njegov posjet može iskoristiti? Što se od njega može, što se da napraviti? Ali moramo, znači ima tu apsolutno pozitivnih stvari. Ja opet kažem, počast žrtvama, osuda zločina, to je, o tom uopće nema razgovora, po mom mišljenju, suradnja, znači sve ostalo. Ali, ja molim sada da čujemo ovu rečenicu. Politike koje su 90-ih bilo to iz zloćudnosti, neznanja, arogancije ili ludosti vjerovale da je rješenje za Bosnu i Hercegovinu podjela, posijale su u Bosni i Hercegovini, ali i u svojim zemljama zlosretno sjeme.
Zavedeni su narodi i pojedinci požnjali rat, smrt i sakaćenje stotina tisuća, milijune raseljenih, uništena gospodarstva, uništene obitelji, a ovdje u Bosni i Hercegovini ostavili za sebom rastrgano tkivo jednoga nedvojbeno posebnoga društvenog i kulturnog bića utemeljenog na multietničnosti i multikonfesionalnosti. Duboko žalim što je i Republika Hrvatska svojom politikom u 90. godinama prošlog stoljeća tome doprinijela. Duboko žalim što je takva hrvatska politika doprinijela stradanjima ljudi i podjelama koje nas i danas muče. Evo, gospodine Paro, evo. Puno toga više složili ako bismo razgovarali s argumentima. Znači, ako bismo uvažavali činjenice, ako bismo govorili o stvarima koje su onakve kakve jesu. Mi ovdje govorimo o Bosni i Hercegovini i podjeli. Onda kažemo da je sad Hrvata pola u odnosu na ono što ih je bilo tada. I onda ko je kriva politika vlade Republike Hrvatske ili Republike Hrvatske 90. Time se amnestira i agresija Srbije, jugoslavenske vojske i tako dalje na Bosnu i Hercegovinu, na Hrvatsku. Time se i amnestira i onaj ekstremni dio bošnjački koji je doveo do protjerivanja pola gotovo stanovništva Bosne i Hercegovine. Ko je na kraju te ljude protjerao? Ko tim ljudima onemogućava povratak u Bosnu i Hercegovinu? Zašto u središnjoj Bosni ljudi kad se vraćaju bivaju ubijeni? Zašto, recimo, znate li za slučajeve u Travniku, u središnjoj Bosni i tako dalje? Imate jednu sjajnu knjigu novinara Esada Hećimovića Garibi o tome i masu druge literature. U okolici Zadra, u Benkovcu, znam i za te slučajeve. Ma nemojte, ovo je sad politikacija. Ovo je vrlo jeftino i ovo jednostavno... Ne, nije jeftino, to su činjenice. To treba osuditi. Pa naravno da treba osuditi, ali sad govorimo o ovome problemu. To zabrinjava, apsolutno. Jednu stvar, oprostite, dajmo po jednu stvar rješavati. Bosna i Hercegovina nije bila neko idealno društvo, pa je onda netko došao negdje 90. pa to nešto razbio. To jednostavno nije točno. To je bilo podijeljeno društvo i sad je jako podijeljeno društvo. Ja bih volio da smo mi razgovarali o tome i pohvalili ove stvari koje su pozitivne u posjetu predsjednika Josipovića, tamo gdje on apsolutno se slaže da će puno dobrih stvari napraviti, ali nažalost jedna, dvije rečenice su vrlo opasne i vrlo teške. Znači, kamo sreće da njih zato nije bilo. Zato ih zbog zdravlja nacije i zdravlja hrvatske politika i međunarodne zajednice treba javno, transparentno i raspraviti u hrvatskom društvu. Sve to treba još samo imati na umu situaciju u Bosni i Hercegovini i sugovornike, odnosno moralnu razinu. Mi smo svjedoci i to smo mogli pratiti u medijima, iako u Bosni i Hercegovini vrlo malo u hrvatskim medijima se govori, ali u Londonu je uhićen Ejup Ganić. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Haris Silajdžić je išao u London vršiti pritisak na britanske vlasti da se pusti Ganića, a u Sarajevu su održavane demonstracije sa porukama svi smo mi Ganić. Znači, to je ono što smo mi ovdje već vidjeli i davno prošli. Znači, to je situacija koja je u Bosni i Hercegovini. Tako da jasno, ali svaka poruka pomirbe i svaka poruka oprosta je dobrodošla.